O nama i stvarno, šta god ste čuli ružno, to su samo oni koji su... Koliko dugo ste bili? Hajmo mi posla ovo da smo prvi. Ba, otprilike oko dva mjeseca. Dva mjeseca i sve je proteklo u redu, znači nije bilo nekih problema, znači firma se dobro brinula o nama i tako. Dobro, testirali su vas unutra, kako je stanje, vi ste bili u biti u izolaciji, koliko? U izolaciji dva mjeseca. Dva mjeseca. I na ovom brodu nije bio ni jedan slučaj COVID. I kada ste testirani? Evo sad. Recite mi, kakav je osjećaj doživljen? Fantastično.